zalazak sunca posmatran sa nasipa. O našeg je života siromašna osnova, kako je jezik radosti oskudan. Osip Mandelštam, Tristija. Ocean s druge strane. Na nasipu zastajem načas pučinu da vidim. Težina vode i bljesak neskriven u tišini. Stotine prejasnih treptaja u skladnoj naraciji. Hiljade nesvjesnih titraja dok svijet tone u muk. Ublještav odraz neba. Bezglasan, ali sja. Kako se to plamti, o kako to sve se pamti. Sijam ja slijep od sjaja i šutim i odlažem sliku za vidikom, dok u daljini suton ne zatamni boje predgrađa. Prijeno zvuk reski prolomi sluh u dubini noći. Oh, taj zvuk, pljesak nebrojenih ruku, vrisak granični, granica sama. Mjesečev plod zapet u luk. Mjesečeva to trešnja zrela puca kao dvodnevna nesanica, kao pitanja vječna. Kao ko, kao otkud, kao kamo i zašto, čemu. Ali jesam i slavim, to sav je život, život bestjelesan. Sa nasipa silazim nijem u noć, očaran i lak, bez razuma, pijan i nasmijan. Kad, to u meni voda se mreška, kao huk duboka, gusta kao tama, nijema i ona probuđena voda. Trgnem se, opet sam dječak plah i sam, al ne znam otkud sada taj strah i ne znam otkud ispod uha rez, pod grlom zjap. Stvarnost to iznova stvara moj pokidani nerv.